Danas u Sarajevu još jedan neuspješan sastanak lidera stranaka koje čine državnu koaliciju. Prvi ljudi SDS-a i PDP-a nakon sastanka poručili su da je koalicija stabilna. Potvrđena je važnost posjete Vijeća ministara vlade Srbije te upućene poruke. Ipak, prvi čovjek državnog predsjedništva ističe da većih pomaka u odnosima među partnerima nakon sastanka nema. Mnogi učesnici sastanka nisu svjesni problema s kojima se Bosna i Hercegovina suočava, istakao je predsjedavajući predsjedništva. Ušlo se, dodao je, u šeme podjela i otvaraju se teme kojima se ljudi dijele. Jedna je već evidentna najava da će bošnjačka strana pokušati iskoristiti ulogu agenta pred sudom pravde i da će ponovo pokrenuti tužbu ili pokušaj revizije tužbe. Ja mislim da će to jako vratiti unazad, u uslovima kada nema srpskog političara koji nije na sudu. Agent koji je Bosnu i Hercegovinu zastupao u procesu protiv Srbije i Crne Gore po tužbi za genocid nema legitimitet predsjedništva, poručio je Ivanić. Ovdje ja mislim da se podilazi ambijent koji se kreirao posebno u Sarajevu i da će ljudi na tome lijepo zaraditi, ti koji taj ambijent kreiraju, a da ništa neće postići. Ja ne znam ništa šta je bilo u zadnjih 6 mjeseci što mijenja situaciju. Kako bi se atmosfera smirila, navode iz PDP-a, ponudili su deklaraciju koja bi, ako dobije podršku partnera, vodila opredjeljenju za evropsku budućnost Bosne i Hercegovine. Da se uzdržimo od razno raznih tužbi, apelacija i u kojem bi se fokusiralo prema tome što je osnovni naš cilj, a to je da isporučimo određen mjerilj i rezultat prema građanima. Odgovor partnera očekuju uskoro. I ako ne bude saglasnost, i to je jasan signal. Nastavljamo dalje, svako na svoj način. Neizbježna tema bila je i podrška zakonu Ustavnom sudu BiH, koji najavljuju iz SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Iz SDS-a podsjećaju da su srpske stranke, uključujući i SNSD, već nudile rješenje koje je neslavno okončalo u parlamentarnoj proceduri. Evidentno je danas, posle mjesec i pol dana, od dana kada je gospodin Dodik obavijestio javnost o svemu tome, da zakon o Ustavnom sudu još uvijek nije izdefinisan na relaciji tog zajedničkog djelovanja HDZ-a i SNSD-a i u tom slučaju mi čekamo njihov predlog. Nama je potrebno da se Ustavni sud redefiniše na način da donosi odluke isključivo konsenzusom kao osnovnim mehanizmom i principom funkcionisanja Bosne i Hercegovine i da u njemu budu domaći ljudi. Znate da postoje partije koje ne žele tu temu da otvaraju. Tu prije svega mislim na partiju Reda bošnjačkog naroda, jer u svim ključnim odlukama strane studije su stajale iza njih. Sa sastanka su poslane poruke ohrabrenja Vijeću ministara da se nastavi baviti jačanjem ekonomije, te da se nakon posjete Srbiji krene u jačanje odnosa sa Hrvatskom. Iz SDS-a su i dodali da su zadovoljni radom izabranih i imenovanih dužnosnika u državnoj vlasti, te da neće tražiti smjene, ali hoće još bolje rezultate.